Poštovani gledatelji, dobrovečer još jednom. Evo, hrvatska reprezentacija pobjedom je otvorila kvalifikacijski ciklus za odlazak na Europsko prvenstvo 2020. Puno teže očekivanog. Upisala je u konačnici pobjedu protiv Azerbajdžana rezultatom 2-1. Utakmicu su sa mnom pratili naši cijenjeni gosti Mate Bilić i Mario Stanić. Dečki, vjerujem, ni vama nije bilo baš lagano gledati. Pa mogu vam reći da je utakmica bila dosta teška za gledati, ali ono što se kaže, najbitniji su tri boda. Čemu težimo i čemu je težila ova reprezentacija. Mislili smo da će biti lakše, ali Azerbejdžan se pokazao kao pravi protivnik. Mislim da je bitnu ulogu odigrao njihov izbornik, poznavajući od prije našu reprezentaciju. Nije bilo lako. Prvo poluvrijeme dosta je bilo sporo, bez prave igre preko strana, ali u drugom poluvremenu smo se vidio po govoru tijela da to želimo, da želimo tu pobjedu i eto, nagradio nas je taj prvi gol krajem prvog poluvremena i taj drugi gol, eto, hvala Bogu, pisali smo ta tri boda, što je vrlo bitno za ovu sljedeću utakmicu. Jesmo se potrošili fizički i psihički, ali šta je tu je? Mislim da smo mi majstori ovih svih kvalifikacija, teško proživljavamo sve te momente, ali na kraju uvijek dođemo tamo gdje trebamo, to je Europsko prvenstvo. Mario, kvalifikacije kao kvalifikacije, vjerujem da su mnogi možda i očekivali ovakvu tešku utakmicu protiv Azerbajdžana, ali Hrvatska je u toj utakmici pokazala možda i dva različita lica. U prvom poluvremenu to nije izgledalo onako kao što smo mogli očekivati. U nastavku vatreni su bili puno, puno aktivniji, ne samo s loptom, nego i bez nje. Je, istina, teška utakmica za sve, i za igrače, i za trenere, i za nas u studiju. U nekim trenucima čak i neizvjesna. Zapravo, možda bi bilo dobro naglasiti da je ovo utakmica kakva će nas čekati tijekom skupine i kvalifikacija cijelih. Znači, vrlo vjerojatno će sve reprezentacije protiv nas igrati ovako gustu odbranu. U modernom nogometu to se zove nekakva zonska obrana, u naše vrijeme je to bila bunkerica. Ali Azerbejdžan me zanadio ugodno jer ne teže nabijanju i panici. Znači, oni su svaki put kad bi oduzeli loptu pokušavali kroz jedan pas doći do neke situacije. Ono što je malo nezgodno je situacija gdje su oni dolazili dva puta u prvom poluvremenu licem u trku prema našoj zadnjoj liniji. Iz jedne takve situacije su izabili gol. I to su neke stvari, segmenti nogometa koje možda trebamo malo popraviti, ali kažem, skupina je takva da nam omogućava čak i nekakve eksperimente koji je danas bilo unutar naše reprezentacije, pogotovo sa Brekalom na desnom bočnom, koji je drugo poluvrijeme odigrao fenomenalno. Kako biste vi, Mate, ocijenili upravo cijelu tu priču oko izostanaka, ozljeda i ovakvog sastava koji je od prve minute istrčao protiv Azerbajdžana? Pa sigurno da se vidi da smo deficitarni na tom desnom boku, ali slažem se u potpunosti sa Marijom da je Brekalo danas bio uz Luku Modrića, naš najbolji igrač. Za sljedeću utakmicu protiv Mađarske nam se vraća Lovren. Naravno, kad se vrati Vrsaljko, to će biti druga priča. Pa gledajte, ovo, nakon dugo vremena ovo prva utakmica i moram uzeti dosta faktora u obzir. I ponavljam, bilo je dosta dobrih stvari, bilo je i loše. Moramo naglasiti da moramo biti čvršći i kompaktniji i težiti bržom protoku lopte. Naravno, to se vidjelo zadnjih 10 minuta i urodilo je plodom da smo zabili taj gol i pohvalio bi igru Petkovića također, koji je svoj posao dobro odradio kao prva špica. Mario, zaključno, prije nego li odemo do Maksimira, do prvih reakcija izbornika njegovih nogometaša, kako ćemo rezumirati ovu utakmicu? Je li Hrvatska bila slaba, loša ili je Azerbajdžan pokazao puno više nego što smo mogli očekivati? Pa, kao što se spomenuo na početku, znači, pokazali smo, ja bih se usudio reći, dva lica. Prvo je drugo poluvrijeme. Prvo poluvrijeme, kada smo se mučili postići radnu temperaturu, što smo se više primicali kraju prvog poluvremena, bili smo bolji. Drugo poluvrijeme totalno drugačije, puno dinamičnije, odlučnije, u pristupu puno bolje, kvalitetnije, brže. I onda je se počeo otvarati nekakav prostor, počeli smo probijati po bokovima, ali još jedan segment je bitan za naglasiti, to je da smo možda u svu našu kvalitetu i dinamiku i motorku koju imamo u sredini i veznom rijedu najopasniji bili iz prekida. Čak mi je prvi gol zaveli iz prekida. Da, to je sigurno plus za dalje. Evo, čuli smo kako su naši cijenjeni gosti vidjeli ovu utakmicu, da čujemo kako ju je vidio izbornik Dalić. U društvu sam izbornika Dalića nakon prve pobjede u kvalifikacijama za europsko prvenstvo. Izborniče, teže od očekivanog, osim sa ovom pobjedom. Jeste li zadovoljni? Pa jesam, kako nisam. Tri boda su najvažnija. Napravili smo još jedan drugi posao, da smo poštedili Rebića i Brozovića. Opet su došli navijači, sve skupa jako lijepo, teško, malo više muke nego što smo mi to mislili, ali kad primiš prvi gol onako kako smo mi primili, onda je teško probiti bunker 10 igrača i mi smo bili strpljivi, uporni, gradili svoju igru i zaslužno pobjedili.
možemo o nekim stvarima koje ste htjeli probati. Jesu li se potvrdili neki igrači na neke pozicije, neka rješenja koje ste odlučili provjeriti? Pa mi smo već danima to planirali, ali Brozović i Rebić su ozlijeđeni, načeti su i jako teško bi oni izdržali dvije utakmice u tri dana, pogotovo u drugu utakmicu u Mađarskoj, stoga smo i poštedili, ali rekao sam, mi imamo dobar izbor igrača i svakom od njih vjerujemo i dajemo šansu. Sigurno da ne možemo donositi odluke nakon jedne utakmice jednog poluvremena. Najvažnije su tri boda, idemo dalje na krilima ove pobjede ovih navijača u Mađarskoj i pokretamo pred rezultat. Petković, Brekalo, opravdali očekivanja, potvrdili se za neke iduće akcije? Pa jesu, kako nisu, mislim, pogotovo Josip igra jako dobro, bio je inicijator puno dobrih akcija, Bruno igra u špici, prvi put je sa nama, njemu nije bilo jednostavno lako da se on privikne na ovu igru, na ove igrače, prvi put je tu, ali smo mi zadovoljni sa svime time, kažem, kad su tri boda tu, onda je sve lijepo. Hoćete li mnogo mijenjati za utakmicu u Mađarskoj u nedjelju? Pa bit će i Brozović i Rebić spremni od prve minute, to je naš cilj bio, da oni odigraju, htjeli smo danas pokušati, ako bi imali dobar rezultat, odmoriti Luku i Raketu, nismo uspjeli, ali mislim da ćemo prikupiti snagu za ova tri dana, idemo po dobar rezultat u Budimpešti. Hvala lijepa i sretno. Hvala vam. Evo, čuli smo izbornika naše reprezentacije. Gospodi, idemo mi proći one najzanimljivije situacije na samom travnjaku. Krećemo, nažalost, od one 19. minute i iznenađujuće situacije na terenu kada je Čedajev pogodio za vodstvo Azerbajdžana. Jedna tu na sredini je onako neugodna situacija gdje je Kovačić izgubio loptu, kreće Čedajev, lopta čini mi se od bloka Čalete Cara u jednom neobranjivom bloku šalje loptu iza leđa Kalinića i šok na Maksimiru, ali kod nas tamo gdje smo pratili naravno. Da, jedna vrlo dobra akcija njih u jednom kontranapadu, iako mislim da Čaleta Car je prije trebao izaći prema tom igraču, gurat ga prema liniji, onda bi stegao Kovačić ispraviti svoju pogrešku, ali šta je tu je i ta lopta nakon šuta dobila je nezgodan efej i iznenadila Lovru. Na našu nesreću završila u golu, ali šta je tu je, uspjeli smo se digniti nakon tog gola i te pogreške. Mario, bez apostrofiranja nekakvog posebnog individualnog učinka bilo kojeg igrača, pa tako ima Teja Kovačića, ali kako ste vi vidjeli njegov nastup večeras? Korektno, kažem, jako je teško tražiti dubinu od njega, svi tražimo dubinu kad se igra tako gusto. Osim njega problem je bio i Petkovića koji nije naučio igrati u jednom ovakvom sustavu gdje je tolika formacija i gustoća određenih igrača. Tako, bez obzira što u Dinamu se nalazi u HNL-u u ovakvim situacijama. Da, ali Dinamo igra uglavnom na polu kontru i kontru protiv određenih klubova, kao što je bio slučaj sa Benficom. Ova utakmica je klasičan primjer i putokaz kako će biti u sljedećim utakmicama. I jako je bitno to, kao što je rekao i Dalić, što prije nekakve segmente kvalitetne izvući. Tri boda su, treba će naravno svim igračima i stožeru čestitati i pripremiti se za Mađarsku i za ono što nas očekuje. Na hrvatski pravi odgovor čekali smo do 44. minute. Prekid, ono što ste Mario sami spomenuli, večeras odličan segment naše igre, dakle korner, prenio je loptu Perišić, Čaleta Car bio prvi na reakciji, tukao po suparničkom golu, Barišić se našao na pravom mjestu u pravo vrijeme na odbijancu i naravno to je onaj pogodak, osim što donosi rezultatsko izjednačenje i još u praktički pretposljednjoj minuti prvoga dijela, ono što se zna nogometnim rječnikom reći, idealno je postignut pogodak. To je pogodak koji je došao u idealno vrijeme prije odlaska na poluvrijeme na pauzu. Vrlo mi je nevjerojatno da pored svih naših kvaliteta budemo najopasniji iz prekida. I kontinuirano smo im prijetili iz prekida, oni su stvarali nekakve panične reakcije. Jedino je taj segment igre gdje su oni panično djelovali. I smatram da je još bilo puno prilika gdje smo mogli možda bolje poentirati i konkretizirati. Tako, ti ofenzivni prekidi su definitivno najveći plus iz ove utakmice, a vidjeli smo pogodak Borne Barišića, pa idemo čuti kako je on doživio cijelu ovu utakmicu. Sa nam je strijac iz iznenađujućeg pogotka, Borna Barišić, naš lijevi bek za ovu akciju. Borna, zabijanje golova nije vaša primarna funkcija, ali uspjeli ste, koliko ste zadovoljni? Pa sigurno sam prije svega zadovoljan zato što smo pobijedili. Vidjeli smo da je bila teška utakmica jako, to smo i najavljivali. Neće oni sigurno doći ovdje tek tako, žele i oni pobijediti ili barem bod uzeti. Teže je nego ipak očekivano, a naravno sam zadovoljan. Evo, iskren da budem, molim se Bogu isto
razmišljao sam ili Slobodnjak, neka prilika ako bude, ili iz kornera da se nađem negdje, baš sam se našao tako da sam stvarno presrećan. Što tičeno kažem, opet najbitnije da smo pobijedili. Znači, pa ste računali i na neko zabijanje gola također? Nevjerovatno, ali jesam, da, noć prije. Protiv Azerbejdžana je bilo teže od očekivanog. Ja vidim da je bilo dosta grubo, vidim na licu čak neke tragove ozljeda. Bilo je stvarno su jako čvrsti. Je, čvrsti su, ne možeš reći, ali ponavljam opet, najavljivo sam to i svi prije, da neće to biti laka utakmica opet. Svi danas igraju nogomet, ja došao iz Škotske lige, pa sam navikao na čvršće startove, nije ovo problem. Sam malo krv, sve u redu, tako da dobro, bitno smo dobili. Mađarska je već za 3 dana, to će biti vjerojatno još teža utakmica od ove. Naravno će biti još teža, pogotovo jer igramo u gostima, Mađari su poznati da su tvrdi, ali treba se dobro sad regenerirati, rekuperirati, napraviti da vidimo šta smo mogli bolje i to prenijeti u Budimpeštu i za tamo 3 boda. Čestitam na golu, na igri, na pobjedi, hvala vam lijepa. Hvala vam. Evo, čuli smo strelca izjednačujućeg pogotka za Hrvatsku u ovoj utakmici, a idemo mi odmah i do one 78. minute vidjeti kako je Hrvatska došla i do pobjedničkog pogotka. Jedna situacija u kojoj se otvorilo jako puno prostora za Kramarića. Ovdje je, Mate, možda bilo logičnije tražiti proigravanje prema Rebiću, ali evo, Andrej ima toliko samopouzdanja, fantastičan lažnjak i onda super precizan udarac u nebranjeni dio mreže. Da, prije ovoga prehodila je akcija, gdje je Rebić napravio fantastičan pressing i na našu sreću se odbije lopta do Kramarića i on fantastično ima reakciju, napravi jedan lažnjak i takvu mirnoću da pogodi suprotan kut. On je pravi igrač, pravi onaj killer koji ima mirnoću, imao je par prilika prije toga, ali nije imao dobru reakciju ili malo više sreće, ali stvarno odlična završnica za jednog takvog igrača, a pokazuje to svake nedjelje u Bundeslizi. Da, iako zapravo Mario u Hoffenheimu on igra praktički veznog igrača. Da, on igra to nekako u lutalicu ili lažnog centarfora, ali ovoga, interesantno, ovo je jedna od onih situacija kad zapravo uživate i kad zapravo svaki komentar je suvišan, ono, vratiš na replay i gledaš mirnoću i lakoću zabijanja. Da, ovo je školski prikaz. Krani, da. Da. On zapravo nastavlja svoju formu, jedan golgeterski niz na koji već nas je naučio. Hoffenheimu igra jako dobro, pun je samopouzdanja, sigurnosti i to se vidi u njegovom svakom kretanju i naravno i završnicama. Još jednom je potvrdio svoju individualnu klasu u ovoj utakmici, zabio je 13. pogodak, sretni 13. pogodak za reprezentaciju, pa da čujemo njegovu prvu reakciju. I evo i strelac pobjedničkog pogotka, Andrej Kramarić, čovjek koji je donio Hrvatskoj pobjedu na startu kvalifikacija. Andrej, jeste li čuvali ovaj sjajan potez baš da se na taj dramatičan način sve rasplete ili kako? Pa naravno da nismo možda željeli da se ovako odvija utakmica. Moram reći normalno da sam sretan zbog ova 3 boda, što je na kraju najvažnija stvar. Naravno da sam sretan zbog ovog pogotka, kada kažem da sam nastavio taj neki niz. Borali smo se, moram reći stvarno da smo dobro igrali, možda moglo ispasti i više, ali neki put to je nogomet. Mislim da napravili smo ono što smo htjeli, mislim da smo praktički svi najavljivali ovakvu utakmicu da ćemo morati biti strpljivi, da neće biti lako, da će nas čekati ovaj defanzivni blok. Zapravo sve smo očekivali i tako je bilo. Na sreću pobjedili smo, a mislim da sad što prije zaboraviti, regenerirati se i krenuti se Mađarskoj. Da, smo sa Azerbajdžancima, je bilo na kraju ispalo teže od očekivanog. Očekivali ste da neće biti lako, ali bilo još teže od očekivanog. S Mađarima će biti još teže. Pa slažem se iz tog razloga, zato što sigurno bit ćemo gosti, tamo oni će biti napaljeni. Ne znam koliko puta općenito smo igrali sa Mađarskom. Imam suigrača, Šala je tamo, tako da znam šta nas čeka. Čeka nas paklena atmosfera. Biće malo puno teže nego danas. Ali možda nadam se da ćemo imati malo više prostora. Ako se oni malo više otvore, pa će onda i nama ta igra pasati. Ništa, želim da nastavimo igrati. Jer ponavljam, danas smo igrali jako dobro. Ako ponovimo ovakvu igru i u nedjelju, mislim da bi trebali slaviti. Na kraju najbitnije 3 boda, da kažem da se ne ponavljamo non stop sa tim nekim problemima, kvalifikacijama, da se napokon plasiramo kako Bog zapovijeda. Još jedno pitanje, u napadu ste igrali s Petkovićem i Perišićem, kako je bila ta kombinacija za vas? Pa kažem, igrali smo dobar nogomet, teško je bilo probiti taj blok i Petković je pokazao da dečko zna igrati nogomet. Na kraju izbornik je taj koji odlučuje ko će igrati sljedeću utakmicu, tako da sretan sam
da smo pokazali pravu Hrvatsku, možda su nam jači htjeli drugačije rezultat, možda više golova, ali jednostavno nakon Rusije i ovakvog nekog očekivanog nastupa Azerbejdžana, očekivali smo rezultat, tako da ne smijemo ništa skrivati. Hvala lijepo Andrej, sveto. Evo, čuli smo kako je to dosta prilično rezonski na kraju zaključio i vidio ovu utakmicu Andrej Kramarić. Gospodo, mi nastavljamo naše pregledavanje svih onih najzanimljivijih situacija na travnjaku. Idemo na 13. minutu kada se evo i prvi put ukazala velika prigoda za Azerbajdžan. Mate, tu su već pokazali, najavili da mogu biti opasni večeras. Je, fantastičan pas njihovog veznog igrača vanjskom nogom, što je malo neobično. I tu možda malo nespretna reakcija, vide, osklizno se i njihov igrač izlazi, njihov napadač, ali mislim fantastična obrana Lovre Kalinića, možda čak da je ovaj zatvorio oči, opalio svom snagom, možda bi bio gol, ali tražio najbolje moguće rješenje i to je bila sreća za nas. Mario? Da, ovdje ostaje dojam kao da su svi naši igrači mogli malo bolje reagirati, ali upravo smo to spomenuli na početku emisije kako nisu bili na pravoj radnoj temperaturi. I naravno svaka čast ovome čovjeku koji je dao pas, predivan pas, to ono smo govorili opet na početku. Bobanovski onako malo. Da, kako zapravo Azerbejdžan traži igru, znači oni se nisu u situacijama kad su bili podređeni, nabijali, panično rješavali neke situacije, nego su tražili pas igru i znači takve su došli u ovu situaciju. Idemo vidjeti situaciju s 36. minute, prva ozbiljnija prigoda naše reprezentacije, opet iz prekida, Kramarić nakon ubačaja iz samog kuta igrališta Ivana Rakitića i tu su Azerbejdžanci spašavali vodstvo sa same gol linije. Da, vidi se ovo, na i gol je ovako pao, ovo su sve uigrane akcije koje su uvježbane, lopta s jedne ili s druge strane, na prvu stativu gdje tražimo prebacivanje u sredinu ili na drugu stativu, eto, pred kraj samo prvog poluvremena zabili smo taj gol. Šteta što ovdje nismo zabili, bio bi sigurno rezultat drugačiji. Da, s tim mogu se nadovezati. Ovdje Azerbajdžan radi jednu grešku jer više navrata se pokazalo da naš igrač izlazi kao prvi i prebacuje loptu, što je nedopustivo u nekim ozbiljnim razinama jer taj neko mora biti uvijek ispred protivničkog igrača. Na prvu sljedeću prigodu čekali smo ukupno 5 minuta kada se naš kapetan, najbolji igrač svijeta, pronašao u jednoj dobroj situaciji, atipično za njega, tukao glavom, tukao dosta kvalitetno i ovdje je malo nedostalo da reprezentacija dođe do izjednačenja prije one situacije u 41. Modrić, a što pričati o njemu, kao što je i kolega Lugonjić kazao, protiv bilo koje reprezentacije, protiv bilo kojeg suparnika, on svoju super visoku razinu isporuči. Je, meni osobno ubjedljivo najbolji čovjek na terenu, on jednostavno čini svakoga blizu sebe boljim. On jednostavno ima tu nekakvu božanstvenu aplikaciju više i žao mi je što ova situacija nije završila golom, bila je predivna akcija, njegov udara za glavom i pravovremenost je bila idealna. Šteta što nije gol, ali evo. Iako to nije njegov forte, ali to je ono što nam je falilo, da dolazimo iz drugog plana, fantastičan centar Barišića, da dolazimo iz drugog plana i imamo priliku zabiti gol, ali to se vidi na njegove reakciji. Šteta, iako opet ponavljam, nije to njegova vrlina da zabiva golove i da skače glavom, ali šteta što nije ušlo u gol. Iako nije presudno da fizički dominantni igrači zabijaju glavom, sjetimo se bivšeg izbornika Nike Kovača s kojim sam ja igrao, koji je zabio hrpu golova glavom. Znači, jako je bitno imati taj idealan ulaz, idealan tajming da napadnete loptu u pravo vrijeme ispred svih igrača. Samo zaključno vezano uz Modrića, on doista ne bira utakmice. Pa to je primjer svim igračima u omladinskom pogonu kako sa karakterom i voljnim momentom možeš doći tamo gdje želiš jednog dana doći. A ne samo biti tamo, nego zadržati se dugi niz godina i pokazati tu svoju snagu. I prije svega u jednom Real Madridu predstavlja svoju zemlju i ponosan je na to, jednostavno gužga je gledat. I svaki dan on igra sa sve većim guštom, a ima 34 godine, ako se ne varam, i uvijek je najbolji. Apsolutno pravi primjer za sve. Idemo mi sada na drugo poluvrijeme i vidjeti one zanimljive situacije iz toga dijela utakmice. 48. minuta donijela je jednu opet lijepu situaciju koju je Andrej Kramarić sada na ovoj drugoj strani pokazao koliko opasan može biti po suparnički gol. Nije završilo pogodkom, ali još jedan zoran prizor kako on lomi suparnika u ovakvim situacijama. Da, Krama vrlo vjerojatno ima jedan od najboljih lažnjaka
na svijetu i nevjerovatno je, osim kad to napravi, onda je pola tribine ode na jednu stranu. Ovdje je gađao, mislim da je gađao suprotni kut, nije ga uspio idealno pogoditi, zahvatiti loptu stopalom kopačke, tako da je lopta ušla direktno u golmana. Ali sjajna, jako lijepo, da. Sjajan nastup. Idemo sada vidjeti i večerašnje rezultate. Naravno, uz ovu pobjedu naše reprezentacije od 2-1 igrala se i utakmica u Slovačkoj, gdje je tamošnja reprezentacija pobjedila Mađarsku 2-0. Tako da je sukladno tim rezultatima poredak nakon još nepotpunog prvog kola sljedeći. Dakle, Slovačka sa ovih 2-0 na vrhu poretka sa 3 boda. Hrvatska također ima jasno isto toliki bodovni učinak, ali sa nešto slabijom gol razlikom 2-1. Jedini Wales još jasno nije nastupio. Idemo vidjeti odmah raspored već ovoga vikenda. U nedjelju Wales kreće u starta u kvalifikaciji sa domaćom utakmicom protiv Slovačke, a Hrvatska, kao što mnogi znamo, od 18 sati gostuje u Budimpešti kod Mađarske. Zaključno, dečki, što očekujete od ove utakmice protiv Mađarske? S obzirom da smo se dosta iscrpili na ovoj utakmici protiv Azerbejdžana nego što smo mislili, čeka nas dosta zahtjevna utakmica, s obzirom da je Mađarska jedna čvrsta i kompaktna ekipa, bez obzira što je izgubila protiv Slovačke, igra pred svojom publikom. Imaju jednog trenera Talijana, Marco Rossi, koji je već dugi niz godina tamo trener. Dosta su kompaktni, dobro mijenjaju pozicije i dosta dobro napadaju prostor. Vjerujem da će nam biti teško, ali mislim da smo mi kvalitetni u svim segmentima igre. Naravno, ako budemo igrali dosta brže i bolje preko bokova, možemo im dosta nauditi. Mario, ovakav nastup protiv Azerbejdžana bit će dodatni poziv na oprez protiv Mađarske. Jasno, mislim da psihološki gledano mi smo odigrali najtežu utakmicu, a to je protiv Azerbejdžana. To je utakmica koja zapravo, koju ti samo možeš izgubiti. Jel? S druge strane, nekakvu realniju i jasniju sliku ćemo dobiti tek kad završimo prvi krug. Bez obzira što se danas sve zna i skautiranje je prisutno, ali tek kad odigrate protiv svakoga, znači i protiv Slovačke, i protiv Velsa i protiv Mađara, ćemo dobiti jasniju sliku koliko su kvalitetni kada direktno budete na terenu s njima. Ali naravno, mislim da je koncentracija kvalitete u našoj reprezentaciji prevelik teret za sve ostale koje da to izdrže. Dečki, puno hvala na gostovanju, na vašim vrlo zanimljivim observacijama. Cijenjeni gledatelji, naše vrijeme je isteklo, ali ostanite uz program Nove TV, slijedi Provjereno.